SDSS-a i puštanju vijenca u Dunav i stvari u Utoli kako se tako postaviti, što ćemo očekivati u tom pogledu? Pa, zanimljivo je to. To je pitanje, dobro vam je to pitanje, mislim da će zastupnik Mlinarić imati tiskovnu srijedu, gdje će povući jednu, nisam siguran, trebam li vam sad otkriti zapravo bolje i ne, ništa, evo i Zlatko savjetuje, bolje, onda ću prepustiti u srijedu zastupniku Mlinarić. Ima tu jedna zanimljiva stvar, znate, zakonska, koja ovako također s jedne i s druge strane rasvjetljava tu problematiku, tako da ću evo ostaviti gospodinu Mlinariću, neko on obasja jedan kut te priče sa pravne strane iz aspekta zakona u Republici Hrvatskoj, a konkretno što i kako na taj dan će biti, evo, još nemam odgovor, nemam rješenje, nisam se iskreno ni bavio tim za sada, ali definitivno da je riječ o jednom činu koji je zločest, koji je provokativan, koji je usmjeren protiv onoga zbog čeg se mi okupljamo 17. studenog u bolnici na večer i sutradan u Koloni sjećanja.